Federacije Bosne i Hercegovine je opisao kazneno djelo nasilja u obitelji u članku 222. I ono glasi ovako: tko nasilje drskim i prezumprijenim ponašanjem ugrožava mir, tjelesno, cjelovito, duševno zdravlje člana svoje obitelji, kad će se kaznom zatvora do jedne godine ili novčanom kaznom, ako živi u istom kućanstvu, znači kazna zatvora je teža 3 godine zatvora, ako nastupi smrt člana obitelji zbog ozljeda, kazna je zatvora do 15 godina, da teža djela do trajnog zatvora. Znači, zakonodavac je propisao kazne, nadamo je da se to radi. U kojem se koristi, znači, zakon o zaštiti od nasilja u obitelji, ovo što je Radmila pokazala, međutim, nije nikako spomenuo tko čini obitelj. Obitelj, znači, nisu samo bračni, nego bračni partneri, njihova djeca. To su krvni srodnici, srodnici iz odnosa potpunog usvojenja, te srodnici u pobočnoj liniji, očuh, maćeha, usvojenik, usvojitelj, staratelj, skrbnik, hranitelj, hranjenik, bivši vanbračni partneri, njihova djeca. Po zakonu o zaštiti nasilja u obitelji, znači, određuje se kako se svaki član trebao ponašati prema drugom članu obitelji. Oni se moraju odnositi sa poštovanjem, znači ono se zasniva na humanim principima, moraju se pomagati, moraju biti privrženi. Tu postoji posebna obaveza zaštite djece, te dobrovoljno zastupanje u brak. Naravno se moraju poštivati prava i slobode drugih članova obitelji na način da ih neće ograničavati, onemogućavati ili sprečavati ostvarivanje njihovih prava i sloboda koje članovi obitelji imaju prema postojećim propisima. Član obitelji će se suzdržati od povrede tjelesnog ili psihičkog integriteta drugog člana obitelji i diskriminacije na osnovu spola i uzrasta i od stavljanja u stanje počinjenosti prema bilo kom osnovu. No, međutim, u pojedinim obiteljima, znači, vidjeli smo da postoji nasilnik koji sve ovo narušava. Narušava mir, cjelovitost i razvijanje svakog člana u obitelji. Tako smo vidjeli da postoji fizičko i psihičko i ekonomsko i seksualno nasilje, a sve vrste nasilja, znači, su neke ustanove dužne su prijaviti. Tu spadaju zdravstvene ustanove, socijalni radnici, odgajatelji, medicinske, obrazovne i druge ustanove, kao i nevladine organizacije koje su odmah po saznanju da se dešava kazneno djelo nasilja u obitelji, dužne su prijaviti najbližoj policijskoj upravi. Sad ću još malo se osvrnuti na samo zaprimanje prijave u policijskoj upravi široki dvije trude posjeće ljubuški, znači u našem uti. Kod prijave nasilja u obitelji operativni dežurni zaprima prijavu, te raspoređuje policijske službenike koje odlaze na mjesto događaja. Tu se spremaju najmanje 2 policijska službenika. Oni pružaju intervenciju. Na licu mjesta utvrđuju da li se uopće desilo kazneno djelo nasilja, jer postoje, znači, lažne prijave. Ukoliko sud tvrdi da je se nasilje stvarno desilo, ukoliko jeste, znači ukoliko je nasilnik tu unutar te obitelji, znači nije pobjegao, on se odvodi u policijsku upravu i lišava se slobode. Ukoliko se vidi, znači, da postoje neke ozljede članova obitelji, oni se odvode u dom zdravlja gdje se to konstatira. To je dokaz, znači, u kaznenom postupku. Ukoliko se radi i o imovini, znači ako je došlo do razbijanja ili oštećenja imovine u obiteljskoj kući, radi se zapisnik u očevidu, znači fotografira se to stanje. Nakon toga se uzima izjava. Izjava se uzima posebno obazrivo, znači s obzirom da se radi o žrtvi, policijski službenici tu posvete maksimalnu pažnju, potroše puno svoga vremena, jer tu žrtva dolazi, znači, preplašena. Boji se što će biti sutra. Što će biti kad iziđe iz pritvora? Da li će to imati nekakav efekat što on bude u pritvoru? Šta će biti sa djecom ukoliko je on, znači ta osoba koja hrani, koji je hranitelj bite? Znači, milijun pitanja je u glavi žrtve, je tako da ponekad ostanemo po 8 sati, znači sa žrtvom da razgovara. Tu se uključuje Centar za socijalni rad, naravno pruža im se mogućnost da idu u sigurnu kuću, no međutim, baš nije to nekakav odaziv. Nije baš da hoće u sigurnu kuću. Prilikom uzmanja izjave, znači, utvrđuju se činjenice objektivno i cjelovito, te se podnosi odgovarajuća prijava županijskom tužiteljstvu. Ukoliko, znači, postoje svjedoci i oni se saslušavaju. Evo, radila je nekakve statističke podatke tu pokazala i vidi se, znači, da su nasilnici muškarci, ali ima i žena, znači,
i ne radi se baš samo o psihičkom, ima znači koji su koristili hladno oružje, tako da znači imamo svega.